Službeno je, Euro 2020. definitivno je odgođen. Natjecanje se trebalo održati ove godine između 12.6. i 12.7., ali je prebačeno za sljedeću godinu i trebalo bi se održati u istih 12 gradova kao što je bio plan za ovu godinu. Svima je jasno zbog čega je stao cijeli svijet, pa tako i ovaj nogometni. Koronavirus razlog je što su ljudi na vlasti zaustavili naše živote i preko medija posijali paniku kakve nije bilo ni u ratu 91. Jel ovaj potez ispravan ili ne, prosudite sami. Ja bi mogao snimiti 5 sati video materijala o tome, ali jednostavno ne želim miješati kruške i jabuke. Pa da se mi vratimo nogometu. Znači, Euro je odgođen za iduću godinu, ali Liga prvaka, UEFA Liga i nacionalna prvenstva nisu. Već će se dovršiti negdje u 5-6 mjesecu kad se smiri ova korona histerija. A jeste li se zapitali zašto? Zašto je Euro odgođen, a sve ostalo nije? Prije nego vam dokažem da je We Care About Football obična debilana, želim da sami sebi postavite pitanje. Što biste radije gledali? Završetak svih nacionalnih prvenstava i UEFA Lige i Lige prvaka ili možda Euro? Moj odgovor je definitivno Euro i vjerujem da će više od pola ljudi koji prate ovaj kanal imati isto mišljenje. E sad, prije nego vam pokažem u kom grmu leži zec, poslušajte šta kaže Čeferin. Prvi čovjek UEFA naglasio je kako će odgoda Eura značiti velike troškove za UEFA, ali dodavši kako će sve učiniti da to ne utječe na financiranje lokalnih projekata, ženskog nogometa i razvoja igre u 55 zemalja. Citiram Čeferina: "Važno je da je UEFA kao upravljačko tijelo europskog nogometa vodila proces i dala najveću žrtvu. Svrha i cilj ovog natjecanja je bila vodilja naše odluke, a ne želja za dobiti. Nogomet je uzdižuća i snažna snaga u društvu, pomisao na proslavu pan-europskog festivala nogometa na praznim tribinama s napuštenim navijačkim zonama dok kontinent sjedi kod kuće izolirano je besmislena i jedina koju ne bismo mogli prihvatiti u proslavi 60. godišnjice natjecanja", naglasio je Čeferin. I sad bi čovjek pomislio, pa da, ko zna dokle će trajati korona, bolje da je odgođeno za sljedeću godinu. Kako bi to izgledalo pred praznim tribinama? Ali čekaj malo, pa kako izgleda Liga prvaka pred praznim tribinama, UEFA Liga, sva ostala natjecanja? U čemu je kvaka? Kako je bolje da se Euro odgodi, a ovo ostalo se mora odigrati? A zašto se mora? Odgovor je u stvari vrlo jednostavan. Još prije 2 godine objavljeno je sljedeće. Iz UEFA su objavili kako će nagradni fond Europskog nogometnog prvenstva 2020. biti najveći u povijesti ovog natjecanja. Reprezentacije će ukupno podijeliti čak 731 milijun eura. S druge strane, uoči početka sezone 2019-2020. objavljeno je i ovo. UEFA ove sezone očekuju prihod od ukupno najmanje 3,25 milijardi eura i to je svota iz koje će svi grabiti svoj dio. No prije toga će se 295 milijuna eura rezervirati za organizacijske i administrativne troškove natjecanja, a 227,5 milijuna eura ide u fond solidarnosti. Ono što ostane, a to je 93,5% ukupnih prihoda, podijelit će se klubovima koji se ove sezone natječu u Ligi prvaka i Europskoj ligi. No znaju se prioriteti, pa će tako na Ligu prvaka otpasti 2/3 planiranog budžeta koji iznosi oko 2,5 milijarde eura. Sudionici najelitnijeg klubskog nogometnog natjecanja tako na raspolaganju imaju nagradni fond od čak 2,04 milijarde eura, dok je za one u Europskoj ligi ostalo samo 510 milijuna eura. Ima li netko kome i sad nije jasno zašto je samo Euro odgođen? Na prošlom Euro 2016. godine UEFA je imala prihode od skoro 2 milijarde eura, a za ovaj Euro su prognozirali čak 6,1 milijardu eura. I sad ispada kao joj, jadna UEFA, upali su troškove, to jest neće zaraditi ništa ove godine. E, alo, pa neće to njima nikud pobjeći, igrat će se sljedeće godine, pa onda opet nakon 3 godine. I u čemu je problem? Jedini problem bi bio kad se Liga prvaka ne bi odigrala do kraja ove godine. E, tu bi nastalo veliko sranje jer klubovi zbog kojih se mi znojimo i grčimo pred ekranima tu uzimaju veliku lovu.
Evo vam tablica koliko zarađuju najbolji. Onako odokativno, pobjednik Lige prvaka uzme oko 80 milijuna eura, samo od premija UEFA. Računajte sad dalje sami koliko zaradi finalist, polufinalist itd. itd. I za kraj, oni veliki troškovi o kojima sam citirao Čeferina malo prije iznose oko 300 milijuna eura. Tako je bar napisao dnevnik The Athletic, koji je također naveo da će taj novac UEFA zatražiti od klubova i liga koji su njeni članovi. Naravno, to uključuje i hrvatske klubove i ligu. Eto ti velike žrtve UEFA i njihov We Care About Football. Vi ste na kanalu Lažna devetka, mjesto gdje nogomet nije sve, ali sve ništa bez nogometa. Do sljedećeg videa, uživajte mi ekipa, ostanite zdravi i lijep pozdrav!